doveli čak niti do državnog inspektorata koji je radio istragu. Šta su oni zaključili i dan danas ne znamo. No ova situacija je vrlo ozbiljna i treba tražiti odgovornost, jer ovo se ne može dešavati slučajno, ovo nije izolirani dakle incident, ovo se učestalo ponavlja. Ono što me šokiralo jutros kada su me probudili radnici i nazvali i rekli da se dogodila nesreća, da se dogodilo stradanje zapravo radnika, usput su mi rekli da oni kada voze i kada ulaze na odlagalište moraju potpisati izjavu da to rade na vlastitu odgovornost. Da ulaze raditi svoj posao na vlastitu odgovornost. Dakle, to je šokantno i to traži ozbiljne odgovore zašto je tome tako. Dobio sam i dopis sindikata koji su tražili da se radnici ne šalju unutar odlagališta otpada sve dok se ne osigura zapravo sigurnost za njihov rad, za njihov boravak unutra. Ne znam je li bilo reakcije holdinga. No kažem, mislim da će ova situacija promijeniti situaciju u gradu Zagrebu, jer ovdje moramo tražiti političku odgovornost, moramo tražiti odgovornost onih koji su odgovorni za upravljanje odlagalištem otpada, jer ovo se nije smjelo dogoditi, ovo se ne smije događati i ovo je vrlo, vrlo ozbiljan incident. Bez obzira sada na potencijalnu ugrozu zraka ili slično što se može dogoditi, što će se možda i utvrditi, ali bez obzira na to, ovo se nije događalo, barem ne u ovolikoj mjeri, i sada tek možemo, kako se magla diže, vidjeti zapravo koliko je to veliki odron i koji dio će se zapravo utvrditi da se ovoga područja odronio, kada je ono napravljeno, kako je sanirano i tako dalje, to ćemo saznati naknadno. Ali sada možemo reći da je u pitanju neodgovorno upravljanje.